Dobar vam dan na početku još jednog izdanja emisije na dnevnoj bazi i novog radnog tjedna. E, mnogo toga obilježavamo 13. veljeće. Jedan od tih popularnih svjetskih dana je i dan radija. Mi smo tim povodom u studio doveli i našu bivšu kolegicu, ali i aktualnu radijsku voditeljicu Katu Lujo. Dobar ti dan, dobro nam došla. Bruna, hvala puno na pozivu i pozdrav tebi i svim gledateljicama i gledateljima. Sad, prvo, kako je u ovom studiju sjedat s druge strane? Čudno mi je, evo baš smo komentirali prije nego što smo se uključili, uh, imam osjećaj kod da ja tebi idem nešto ispitivati, ali jako, jako dobro. Sviđa mi se ovo. Pa dobro, kolegice smo tako da tebi dajem prostora da mi pitaš nešto Može, ako ti može, dođe. to malo kasnije. E, Radijska si voditeljica, često ističeš kako je radio zapravo puno veća ljubav od ostalih medija, i nešto zaista posebno. Što za tebe znači radio? Pa evo definitivno da mi je netko rekao kad sam bila dijete da ću ikad raditi ovaj posao općenito u medijima, ne samo radijski program, nego općenito u medijima. Ja bih rekla nema šanse, nikakve kamere ne dolaze u obzir, ali evo nekako silom prilike sam dospjela tu gdje jesam danas. Ti neki moji medijski početci su zapravo i započeli na radiju, onda radio Raguzi. Onda mi je direktor bio, sjetit ću se, Milo Kravarević, zvao me, došla sam, probala i to je bila baš onako ljubav na prvi pogled. I sjećam se onih njegovih prvih riječi, rekao je, kad ti se radi o jednom, ovuče pod kožu, to ostaje tako za života. I evo već nekih malo, možda više od 15 godina. I to je tako vjerujem svima koji su se ikad okušali na radiju i ostali na njemu. Definitivno. E, rekla si, nikakve kamere nisi zamišljala. Uopće. Radio ima tu jednu prednost da nema kameru. Koliko god se modernizira u današnje doba i sad svi znamo kako izgledaju radijski voditelji, e, kako si ti kao mlađa doživljavala radijske voditelje? Uvijek ih pokušavamo vizualizirati nekako. A prvo ono kao dijete kad bi gledala općenito televiziju još dok smo bili onako mali mali, uvijek sam govorila, bože moj dragi, mi možemo ući u to televiziju, <laughs> vidi što se tu događa. Ovaj, a radio sam doživljavala na nekakav isto sasvim drugačiji način. Dobro, to je prije puno, puno godina bilo totalno drugačije. E, ono presnimavanje, snimanje pjesama, to mi je bilo genijalno. Onda kad se voditelj javi u sred pjesme, dobijemo ono napad živaca. Sjećam se da su me te scene užasno nervirale. Ali evo danas je to promijenilo, danas je to zapravo sasvim jedna druga priča. Idemo mi na jednu pauzu, slijedi nam jedan reklamni blok. Vrlo skoro se vraćamo našem razgovoru i današnjoj gošći. Eto nas na tragu u studiju 13. veljače, osim Hajdukovog rođendana, po čemu ljudi zapravo više pamte ovaj datum, obilježavamo i svjetski dan radija. S nama je u studiju i dalje naša kolegica, radijska voditeljica sa Soundset Raguze, Kate Lujo. Kate, danas na Soundset Raguzi, zapravo ovo tvoje vrijeme, neke kratke jedne pauze radi druge prinove u obitelji je pri kraju, uskoro nam se vraćaš u eter. Evo, prošlo je... E skoro godinu i po, godinu i nekih šest mjeseci da nisam u Eteru. Jako se veselim. Čak sam se čula s kolegama pa sam išla provjeriti je li se možda nešto među vremen, promijenilo. E, najlakše je govoriti, ali možda onaj neki tehnički dio je trebalo malo ponoviti. Ajmo reći ponoviti gradivo, ali tako se veselim. Rekla sam da jedva, poč, jedva čekam da počnem raditi, da se malo jeli, odmorim da, od svega. Da, da vjerujem, je, mnoge mame to Duga kažu. je pauza, evo, zaista bila i veselim se e, ponovnom druženju sa svojim kolegama koje, evo, moram priznat, jako volim i pozdravljam ovim putem i jedva čekam da e, se ponovo družim. Ovo je Rekla si malo prije, najlakše je govoriti, ali to možemo reći mi koji smo prošli taj dio koji to radimo svakodnevno, ali često mi, e, pogotovo koji smo radili na radiju ili koji još radimo na radiju, čujemo takve komentare, ona je sjela ispred mikrofona i sad ona nešto priča nekoliko sati i zato je plaća. Da, da, to su nekakve predrasude. E, svi misle da ja dođem na posao. 99, ajmo reći, posto ljudi to misli. Kad ja dođem na posao, da je meni sve lijepo servirano, da ja dobijem onako para četiri papira i da tu piše što ja moram govoriti. Znači, sve ono što ja taj dan rečem, ja moram dan prije pripremiti. Da. Moram smisliti teme, Uh, posla naravno na odobrenje jer li mogu ići ne mogu. Uh, I onda ih razraditi, zvati, snimati, montirati, da ne pričamo o emisijama, tako da ima jako puno posla uh, i nadam se da će ljudi napokon shvatiti da zapravo mi koji pričamo moramo to i pripremiti. Je. E, tako je. I to je bitna razlika u odnosu na velike medijske kuće, posebice nacionalne televizije, nacionalne radijske postaje gdje postoje producenti i ljudi zaduženi za to. Mi smo onako multipraktik, ajmo reći da sam draguzi. Apsolutno sve znamo raditi i sve sami radimo. I nekako jednostavnije kad ja nešto napravim, pa bilo to i pogrešno, opet znam da ja stojim iza svega toga. Da, a poslodavci to najviše vole. <laughs> Definitivno. <laughs> e, koje su nekako najveće prednosti za tebe kao voditeljicu rada na radiju? Pa evo... Ja volim ovaj posao jer imam neko prije svega, evo moram sad reći, pošto imam obitelj, imam neko svoje fiksno radno vrijeme. Znači, točno znam unaprijed, pa ajmo reći mjesec dana, u kojem terminu i kad, koji dan radim. I to je meni sad u ovom trenutku, moram reći, najbitnije. E, ono što još moram izdvojiti je da je po meni i za mene radio definitivno jedna velika ljubav i da kad ja idem na posao ne idem s nikakvim grčem. Isto tako kad idem, ne vraćam se s nikakvim grčem i jedva čekam sutra da dođem opet. Jednostavno taj e, neki, ajmo reći, ta neka veza između slušatelja i nas, općenito na radiju, e, je jako dobra i nadam se da će tako i potrajati u budućnosti. E, nekako se na radiju čovjek najjednostavnije zbliži sa svojom publikom, sa slušateljem. Radio je dosta topao, a najbrži je mediji, tako da ćete Ovijek najprije, najprije ćete nešto saznat na <laughs> radi u tom trenutku kad se to dogodi. To je jedna velika razlika u odnosu na televiziju, na primjer, koja usto još ima sliku koja nam pomaže da nešto dočaramo, Međutim, vi imate isključivo glas. Koliko je to teško i zahtjevno? Pa evo, uh, usporedila bih sad to recimo s televizijom. Uh, kako sam bila i na televiziji nekih dvije, tri godine, sad više viš ni ne pomitim koliko je to trajalo. Davno je to bilo. <laughs> Davno je to bilo, da, da, da. Uglavnom, uh, na televiziji i kad čovjek nešto fali, uh, Prvo ga vidiš, jel tako? Ne. E, Nekako se lakše možeš izvući, naravno ako su neke ležerne teme pa ćeš se malo nasmijati pa ti to netko neće uzeti onako zdravo zagotovo. Ali kad fališ na radiju, znači tebe ljudi samo čuju i onda je već to neki lagani problem. Pa se onda tako, je teže izvući. Kako ne, ja sam jedno imala jedan takav, ja mislim ne mogu reći da je to bio gaf, ali jedna situacija kad sam komentirala Uh, uh, jednu priču, rekla sam kao uh, nema džabe ni stare babe, mislim, nisam ništa loše s tim mislila, ali kad su počeli zvoniti telefoni, to je uh, onako zaista malo <laughs> grubo ispalo. <laughs> ali nekako uh, čini mi se da je prije, da je prije na radiju bilo i različitih formata koji su bili dosta slobodniji. Uh, ljudi su možda imali drugčiji način razmišljanja prije. Dosta toga se uh, pod navodnike smjelo izreći i smjelo je ići u eter, koliko tu neku autocenzuru sama sebi nametneš u nekom trenutku, misliš da bi to bilo sad super za reći, ali se ipak suzdržiš? Jako puno. Jako puno puta mi padne nešto o, onako na um, ali e, ne smije vam biti jezik brži od pameti u, u ovom poslu. Definitivno, jer ono što si možda u jednom trenutku krivo rekao, će ti ljudi zapamtiti i to ne za kratak period. Možeš biti najbolji na ovom svijetu i, i ono što mi kažemo rasturiti u tom poslu, ali jedna grečkica ako se dogodi koja nekoga evo, zaista može povrijediti, mislim da bi mogla obilježiti nečiju američ karijeru. Koliko god do tada bio dobar i koliko Definitiv, god dobrih stvari jes. napravio, ali uvijek na YouTube imamo best of gafova nemamo nekih pozitivnih <laughs> situacija. Sigurno, sigurno. E, koji su danas zapravo najveći izazovi e, radija s kojima se on susreće kao mediji? Je li to format koji na neki način ograničava i voditelja i urednika? Ima li tu prostora za neki novinarski manevar? Pa evo, definitivno, kad je radio postao formatirani, negdje od 2008. čini mi se da je to počelo. Da, sa antenom. E, tako, tako je. E, mislim da smo prije tog formata bili malo više kreativni, jer smo imali malo više vremena e, za bilo koju intervenciju e, u radijskom eteru, a nakon što se radio formatirao, e, Imamo jako puno malo vremena, odnosno imamo malo vremena e, za izrač nešto što bi možda mogli napraviti u neku veću priču. Tako da smatram da možda je ono prije, e, ona, ona era prije formatiranog radija bila kreativnija za nas kao voditelji novinara, definitivno. E sad, ono glavno pitanje koje se već dugi niz godina postavlja je hoće li radio kao medij izumrijeti. To je jedna jako ružna riječ koju se dosta puta provlači i veže uz radio u masovnim medijima, iako se on zapravo jako dobro prilagođava današnjici. Ja sam sto posto, evo, uvjerena da neće. Mislim da je on ipak prvi medij, uvijek aktualan, sa svim informacijama, uvijek prije svih, naravno. Tako da mislim da definitivno neće. Nadam U kojem god obliku postoja. Definitivno, tako je. A sad, evo, prez, počinje sve nekako preko tog internetskog dijela, pa nadam se da radio neće da ćemo mi ostati na svojim A, mjestima. Ako ništa, da ta internetski dio bude samo ta konvergencija, da se i uz automobile može i na internetu tako slušati. Tako i tako je, tako dalje. Radna mjesta si sad spomenula i sve nekako manje. Vidimo da nas umjetna inteligencija u budućnosti može zamijeniti za mnoge zapravo poslove. Čak i žalosno. Pa jest, žalosno jest, ali je to jedan dokaz kako zapravo napredujemo u tom tehnološkom smislu barem. Redakcije su sve manje i manje, sa što manje ljudi se pokušava odraditi što veći zapravo dio posla. E, u nekim situacijama jest pojedincu dobro da on zna toga što više, možda za budućnost, ali u datom trenutku sigurno ne. Pa, obzirom da sam bila i dio televizijske kuće gdje ima jako puno ljudi, ogroman je kolektiv, mi imamo napredan jedan mali kolektiv, ali dovoljan Evo, rekla bih dovoljan jer možemo pokriti apsolutno svaki segment na e, našem radijskom programu i postali smo evo zaista ako jedna, ajmo reći, malo obitelj. Imam fantastične kolege, e, odličnu direktoricu, tako da smatram da e, ako ostane tako i u budućnosti, da za nas nema, ja mislim, brige. I još jednog našeg bivšeg kolegu, Mato Zaheniti, Čupića. to no, Mato, ja se evo zaista pratimo. Mi smo... Uh, bili na radiju prije desetak godina možda malo i više zajedno e, zajedno smo počeli na televiziju i zajedno smo se opet vratili na radio i to je opet dokaz onoj tvrdnji da ona prva ljubav zaborava nema definitivno <laughs> ja mislim da će potvrditi <laughs> e, je li se teško naviknuti ustajat rano to je ono što jedna teza koja uvijek prati radijske voditelje znamo da su tu već buđanja od pet ujutro pa nadalje oko šest se prvi put javljaš u program kakav je osjećaj zapravo buditi nekoga. Pa moram se na to nadovezati kako mi je baš prije par dana muž komentirao kako duje sin se često zna budi po noći i onda ja kažem kako sam istrpljena i neispavana. A on meni na to komentirao, ali ti inače malo spavaš i to stvarno jest. E, naučila sam se buditi zaista jako rano i e, najdraže su mi te jutarnje smjene. E, pogotovo probuditi se u pet ujutro, lijepo doći na posao, sebi skuhat kavu i onda stavi slušalice i reći dobro jutro. E, već dosta ljudi zna da mi je ta smjena omiljena i e, često sam čula komentar da im ujutro apsolutno ne treba ništa osim ovog glasa jer sam toliko ujutro glasna da im alarm uopće ne treba da ih ja definitivno mogu dići s kreveta. <laughs> A kako se kaže da se dobar glas daleko čuje, tako da će e, svi naši, slu to je tvoji slušatelji, to moći, od čini mi se kad, za jedan čak desetak dana ponovno yes, moći slušati. Jes, jes. Duji rođen 22. Ja sam u Eteru, evo sad ću reći, <laughs> u 10 sati 23. i jako se veselim. Baš je čekam. E, bila si na televiziji, bila si na radiju, e, sigurno je taj put onako dosta kreativan, dosta je zanimljiv, imaš prilike i susresti jako puno ljudi, ali se otvore vjerojatno i neke druge prilike koje se, koje se ne tiču medija. Pa definitivno, ovako, moram prvo reći da je radio meni za početak bio uh, jedna jako dobra podloga za rad na televizijskom uh, poslu. Uh, tako da uh, sve ono što sam naučila na radiju sam kasnije primijenila je, na televiziju. Poznala uh, jako, jako puno ljudi uh, iz svih sfera života. Znači, uh, to je ono što, uh, ajmo reći, mene kao medijskog čovjeka, evo, čin je zaista jako sretnom. Um, u svakom trenutku mogu zazvati bilo koga od njih, napraviti jako dobru emisiju, porazgovarati, općenito bilo to privatno, poslovno. Mislim da se to evo, ne može mjeriti s apsolutno ničim. I onda tako, poznanstvo po poznanstvo, otvaraju se brojne druge prilike, tako da ćemo te gledati i na konoviziji koju će prenositi Libertas televizija. Definitivno, trebalo je to biti nekako druženje već prije dvije godine kad sam trebala raditi tako jednu je. uvodnu emisiju. Međutim, korona je zezla cijelu priču, pa sam onda ostala trudna, pa sam onda rodila i tako godina za godinom, nije bilo ništa, ali evo, zahvaljujem se još jednom Toniju Čeoviću i Jura Magodu, što su mi dali tu priliku da stanem tik do njih na vinu i e, otvorim evo petu poredu tu konoviziju. Jedan zanimljiv izazov, vidjet ćemo kako će to biti. Nadam se, evo nisam navoka ali se nadam da ću to odraditi da kao da jesam. <laughs> I svi ćete naravno moći gledati ponovno tko bi da, rekao se. na Libertas televiziji. Veselim se. Vratit ćemo se mi na ovu našu glavnu temu, to je radio. Radio je nekako i koncipiran i stvoren prvenstveno radi slušatelja i tog kontakta sa slušateljem. Koliko se gubi taj kontakt program? Danas imali ga. Još i u kojoj mjeri? Pa ima ga ne baš u nekoj velikoj, rekla bih, mjeri. Više se to provlači kroz nekakve nagradne igre, ajmo reći, za početak. Mislim, nema ljepše stvari nego kad imate neku nagradnu igru i ljudi zovu ti telefoni zaista zvone i, i, i možete im nešto pokloniti. Meni je to evo, stvarno jedan od dražih osjećaja barem što se tiče uh, tog nekog dodira sa našim slušateljima. I više manje to ostaje na toj nekoj priči. Nema tu prostora za neki veći kontakt s njima, nažalost. Možda. I opet te nagrade koje se dijele moraju imati tu marketinšku podlogu, Lijepno komercijalnu. I to je, sve, sve, nam je zapravo otišlo u tu komercijalu jer bez te marketinške podloge nema onda ni prihoda, pa onda nema tako, ni plaća, pa nema ni radija. Ako želite reklamirati, <laughs> slobodno se javite na sam se za Neću spominjati broj, ali evo. <laughs> U svakom slučaju nekako taj marketinški dio je praktički u jednu ruku i pojao medije danas, zato što vidimo jako, jako puno primjera gdje se zapravo na neki način i forsiraju situacije koje inače možda ne bi uopće promovirali. Često puta znam čut ljude iz grada općenito kako komentiraju jao, kako ste dosadni s tim reklamama. Svako malo nekakve reklame, ne samo na radiju, nego i na televiziji. Imamo osjećaj da ljudi uopće nisu svjesni da su zapravo to naše plaće, jer što je više marketinga, to je nama bolje. Da. tako da mislim da bi to trebali početi ljudi shvaćati na taj način da je jednostavno to dio radijskog programa e, osobno sam ja imala nekoliko ili radijskih rubrika ili emisija koje bi voljela slušati i onda ono ostaneš u autu iako si ispred zgrade ali <laughs> ostaneš do kraja samo da poslušaš što jesi imala ti takvih situacija pa e, jesam nisam imala recimo s pjesmama ali jesam recimo kad su neke utakmice u žiru, a nisam ispred malih ekrana ili se ne prenosi na televiziji, definitivno dostanem, pojačam i uživam. <laughs> Tako da jesam, jesam po tom pitanju, da. Uh, Imamo i jedan citat iz jako popularne serije Prijatelji gdje Joey govori da neće raditi na radiju jer na radiju rade ružni ljudi. Mislim da smo mi dokaz da to nije uopće istina. No, Ali isto tako znamo da radi onako e, malo više privuća ljude koji su možda u početku sramežljivi za kameru pa se onda, a medijski ih zanima taj rad pa se onda ipak odluče na radio. Jesi li bila sramežljiva u početku? Pa ne mogu reći da sam sramežljiva jer po prirodi uopće nisam sramežljiva. Čak... Dobro, pa, ti si ekstrovert, to sve Definitivno, znamo. da. Recimo, za moj kolegu Mata Čupića sam znala čuti, neće se ona ljuti što će ovo sada reći, da kad bi ga čuli na radiju, ne bi ga nikad mogli povezati jer je bio dosta miran. A fantastično radi svoj posao da. na radiju. I vjerujte mi, nije miran, <laughs> kao što ljudi tako pričaju. Uh, ja sam po prirodi evo, dosta pričljiva, tako da meni nikad nije bio problem. Tata mi je uvijek znao govoriti koliko seka možeš pričati u jednom periodu, a onda kad sam počela raditi na radiju, onda bi rekao koliko možeš pričati i još ti zato to plate. <laughs> I onda, <laughs> I je to, pravo, da. onda je to win-win. Pronađeš nešto što voliš i onda još to unačiš. Tako je, tako je. Uh, to je zapravo danas lutrija i rijetkost. E, moram priznati da evo e, i kad sam na televiziji radila u tom nekom periodu, e, da mi apsolut, apsolutno nije bilo problem odraditi ništa. Evo, zaista mogla sam se nekako pronaći u svemu, osim u politici. Evo, to se nikad nisam ni dirala toga, ni hvatala. Um, to mi je nekako... To je totalno reč, posebna jedna tako, kategorija. Tako da. je, i ne spadam u tu kategoriju definitivno, ali kad se radi o bilo kojoj drugoj priči, bilo to sportsko, bilo to iz kulture, iz lifestyle tu sam, evo, a nije baš glavna, ali... Mogu ali te raditi. ide i uostalom zato jesi toliko dugo u medijima jer te ide pa onda vrijediš ali nadam da se da je to tako da se ne hvalim sad s vama kate ti. za kraj sretan ti svjetski dan radija napokon da ih još puno proslaviš upravo na radiju evo nadam se da će to tako zaista i biti. još jednom kažem evo tko god želi probati neka dođe neka proba uvuće se definitivno potkoži i vjerujem da će dugo stati u toj branši. Da, evo evo sad moram još sad se nadovezati, kad sam već spomenula, postoje mlade snage u Dubrovniku što se tiče radija, na studentskom se radi oni nalaze. E, I što bi zapravo njima preporučila ovako sad nakon završetka studija ako žele nastaviti radio, a nisu možda baš sigurni jer znamo da dosta segmenata utječe i na odabir posla, a to su realno niski prihodi u medijima, ali zašto onda se baš zadržati na radiju? Pa evo, nije nikad lako početi. Gdje god počnete raditi, definitivno trebate se malo i dokazati, jel' Ja isto kad sam počela, mislim, o plaćama neću uopće razgovarati kako je to te krenulo, ali sam se gurala, definitivno sam se gurala. Mislim da prije svega svi oni koji žele početi raditi na radiju trebaju biti snalažljivi. I snalažljivi i ne biti sramežljivi. Uh, ići glavom kroz radit, trudit se, pa i nekad za manju cijenu i mislim da će onda daleko dogurati. S vremenom sve to raste. Ma naravno, ma i pet puta ćeš se osramotiti, pa ćeš i... yes, to put valjati. Hvala ti puno što si bila naš Hvala puno što si me zvala i vjerujem da se vidimo još kojom sto 100%, već u petak na tak <laughs> Dragi gledatelji, mi smo stigli do kraja još jednog izdanja emisije na dnevnoj bazi. Vi naravno i dalje Ostanite uz bogat program Libertas televizije.